spoljna politika je za ravnopravnost Hrvata i za Europsku Bosnu i Hercegovinu. Pa to je okvir o kojem govorimo, šta znam, 100 godina prije. Zadnjih 10 godina. Da. Meni ga žao. Ja recimo mislim da to nije baš najmudrije da predsjednik države tako nešto kaže o Romima koji su manjina u Republici Hrvatskoj, imamo saborskog zastupnika, imamo ljude koji su isti kao vi i ja. Ima li tu elemenata nekog rasizma možda, nacionalizma? Pa to vi ćete komentirati. Ja sam rekao da mi ga žao. Ali dobro. Nije to 1. listopada preko 90% prirodnog skladišta prirodnog plina Okoli. Ta stvar ide normalno, vlada je dala sva sredstva i jamstva Hrvatskoj elektroprivredi koja na tome radi, prema tome to sve jasno. A ja mislim da je ministar Filipović detaljno objasnio smjernice. Podsjećam, te smjernice nije radio neko tek tako da piše nešto što bi bilo dobro i korisno građanima i gospodarstvu. Nam su radili stručnjaci koji se bave temom energetike, koji se bave energetskom učinkovitosti. Najbolje da sad ovo što mi preporučujemo, mi se ne pridržavamo. Ja mislim da to nije Okay. Ne, ja sam vidio da je Mandić unaprijed već išao za tim što je vlada preporučila. Možemo doći onda u vladu i provjeriti koliko vam je temperatura. Može, evo, dogovorite s Majkom termin. Mi je zimi slabo vrijeme. Znam. Pitajte Marka kako. Vrijedi ste kolege. Pa, znam, svi, ja, uvijek ista stvar. Uvijek u Rijeku. Prije toga ću ići malo i u Dalmaciju. Ok, kolega, ako imaš pitanje za ministra Butka.